Gospodin s vama. I duhom tvojim. Evo, draga braćo i sestre, dostojno je da se veselimo i hvalimo Boga dok blagoslivljamo ovaj kip svetog Ivana Krstitelja, kojega vjernici evo ovdje izlažu za javno štovanje. Ovaj kip slika je prije svega koja nas podsjeća na Krista, vidljivu sliku nevidljivoga Boga. Vječni sin Boži koji je sišao u djevičansko krilo, znak je sakramenta Boga Oca. Sam je Isus rekao, ko vidi mene, vidi i Oca. Zato dok iskazujemo čast ovom kipu, podignimo i mi svoje vjerničke oči, svoju dušu prema Kristu koji s Ocem i Duhom Svetim kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Blagoslivljamo te, Oče, ljubitelju ljudskoga roda, svoju si riječ poslao na svijet da od netaknute djevice primi tijelo te postane naš spasitelj, prvorođeni brat. Nama su u svemu sličan osim u grijehu. U Kristu si nam dao vrhovni uzor svetosti, crkva ga štuje kao dijete i dok je u koljevci promatra kao slabošno nejače, klanja mu se kao svemogućemu Bogu. Promatrajući njegovo lice, otkriva izraz tvoje dobrote, dok iz njegovih usta pije riječ života, tvojom mudrošću se napunja. Dok istražuje dubine njegova srca, sama se zagrijava ognjem duha, što ga je unapred kuša zaručničku slavu. Zato te, Gospodine, ponizno molimo, neka tvoji vjernici, časteći ovaj lik svetog Ivana Krstitelja, koji nas podsjeća na Isusa Krista, štuju tebe kao pravoga Boga, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svagdašnji daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego je zdravi među ženama, i blagoslovi plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bjaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo ga. Drago je stigo, Miroslav je stigo, dobro je. Ja se idem...